pan Emilio Utakmica, protivnikom koji je igrao jednom istom raspravu kao i mi u 4-2 u Rombu, tako da je bilo vrlo zanimljivo što se tiče nekog sučeljavanja, nekakvih taktičkih varijanti. Po meni dobra pripremna utakmica, mislim za trener, kada gledaju gledajući trenerski, mogu se opet, kažem, izvesti, odnosno zaključiti, izvadi dosta zaključaka iz današnje utakmice. Tako da, u principu, kao i do sada i gotovo sve utakmice koje smo igrali mogu biti, ajmo reći, zadovoljni što se tiče sučeljavanja, odnosno većine protivnika i ono što nam to daje, odnosno kakve informacije nam daje samo. Nekakva generalna slika, rezime, sa 4 utakmice iza 12 dana priprema u Sloveniji. Meni je rezime pozitivan zato što su se nekakve stvari događalo i općenito, ali mislim da ipak smo uspjeli biti fokusirani na rad i ipak izvući ovoga, makar još nije gotovo, imamo još 3 dana. I kažem, sa te 4 utakmice koje su bile, mislim, baš potrebno su onako po mjeri, baš pojačini i ovoga, mislim da smo ipak uspjeli napraviti ok stvari, prepoznat, raspoznat, vidjet ko šta kako i sigurno da smo pametniji nakon ovih priprema, odnosno kažem nisu još gotovi, ali nakon ovih 12 dana.